nosim u srcu, našu pismu hajdučku. Dobrodošli u novi video. Danas ćemo malo prokomentirati poziciju lijevog beka u Hajduku, pošto se bliži prva utakmica u nastavku sezone protiv Rijeke, a jučer smo saznali da Ismail Diallo je prošao dalje sa svom reprezentacijom obalom bjelokosti, te će osminu finala igrati protiv Senegala i Diallo neće biti na utakmici protiv Rijeke. Diallo svakako ne bi ni mogu igrati protiv Rijeke, jer ima 3 žuta kartona, ali to je loše za Hajduk, ne samo zato što ima 3 žuta kartona, nego zato što neće vjerojatno biti ni na idućim utakmicama. Znamo da Diallo nije ni odradio pripreme s Hajdukom zbog obveza s reprezentacijom, te se za to vrijeme na pripremama probavalo više opcija za poziciju lijevog beka. Prvo se isprobavao Mufi, pa Sigur, čak i Mikanović igrao, koliko se sjećam, drugo poluvrijeme protiv Kopra, a čak je i mladi Šimun Hrgović igrao na toj poziciji. Sad dolazimo do pitanja tko će biti lijevi bek protiv Rijeke, da li je to Mufi ili Sigur? Znamo da je Mufi u Francuskoj prije nego što je došao u Hajduk igrao na poziciji lijevog beka za tamošnji klub u prvoj ligi, a sada bi mogao postati rezervna opcija za Diallo kojeg neće biti još nekog vremena. Što vi mislite, da li je bolje da Mufi igra lijevog beka ili Sigur, ili možda će se ovih dan dva dovesti netko novi na toj poziciji? Pišite u komentare, a mi se vidimo u nekom idućem videu. Pozdrav!